stadion? Pa Vlada zapravo nije napravila ništa. Dakle, od početka je bilo jasno da dokaza protiv tih navijača nema i dobrim dijelom je predsjednik države bio u pravu sa svojim tvrdnjama tada i on se pokazao u pravu, ne Plenković. Ono što je se dogodilo u ponašanju Vlade, to je otprilike kao kad Indijanci zazivaju kišu, znate, znaju da će jednog dana kiša krenuti padati, onda cijelo vrijeme zazivaju kišu dok ne počne padati. Onda su kao zazvali kišu. Tako je premijer Plenković cijelo vrijeme govorio, evo sad će oni doći, dok jednom stvarno nisu došli jer su morali doći nazad u Hrvatsku jer nije bilo konkretnih dokaza jer oni to nisu napravili. Da li se to trebalo baš financirati sad ovaj kasnije povratak novcem poreznih obveznika, to baš i nisam siguran. A odlazak na stadion, ovi koji su se vratili, trebali vjerovati prema njima i ne? Pa dakle, ako se pokazalo da ti ljudi koji su dolje bili zadržani stvarno jesu radili nerede, možda su među njima pokupili i neke koji nisu, ali oni koji jesu bi trebali ipak biti, za njih bi trebale postojati nekakve sankcije. Dakle, jednostavno ako neko krši zakone, ako smo pravna država, za to neke sankcije moraju postojati. To ne govorim samo o pitanju Grčke, nego imali smo ovih dana također dodatnih izgreda gdje smo imali ozlijeđene policajce, a sa druge strane jedan smiješno malen broj zadržanih navijača. Jo?